ti imaš na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, Ustavnom sudu kod nas, dva ustavna suca iz reda bošnjačkog naroda, kolokvijalno rečeno, dva reda srpskog, dva reda hrvatskog i trojicu stranaca. I šta se događa? Redovitova trojica stranaca i dvoje bošnjački preglasavaju ovu četvorcu. I on je pri odlasku... Je li to redovito ili je to vječno? Vječno i redovito. U kojim pitanjima je ovaj... Pa u ovim glavnim pitanjima, evo, Hrvati su postali, dakle, sav ovaj problem legitimiteta, prvenstveno u Domu naroda federacije, gdje je moguće, na primjer, da u Goraždu, u Županiji Goražde, gdje praktično Hrvata možeš nabrojati, mi možemo nabrojati na prstima naših ruku, i bira se delegat u Domu naroda iz reda hrvatskog naroda koji je u biti nije Hrvat. Aha, kužim, da, po nekakvim starim popisima stanovnika. Isto se događa u Unsko-sanskom kantonu. Ti imaš situaciju, ovaj jedan što je bio izabran iz goraždanskog kantona, on je ujedno i zastupnik u Skupštini. I sad ova oporba njegova je njemu čestitala Božić da mu se sprda. I on, šta ti meni čestitaš Božić, nisam ja... Da, nešto, ja. I umal se pobili. To je da, pa dobro, to je Lakrdija. Mislim, ko s Komšićem, Lakrdija, samo što je Komšić, ajde, okej. Okay. Jeste, sad da ja se vratim. Ovdje je još veća Lakrdija. To je sve pravna posljedica ove koja je inicirana ovom zahtjevom za Ustavni sud Alije Izetbegovića, gdje je Volgan Petrić donio izmjene Ustava na osnovu presude Ustavnog suda, koji on također naredio sucima ovim stranim da moraju podržati, praktično od Hrvata želio napraviti manjinu u našem domu. I te posljedice tih izmjena Ustava mi trpimo i danas. I to je ta jačina visokog predstavnika. Ali kako je on to napravio? Dali su mu ovlasti, takozvane bonske ovlasti. Jer je bio jedan sastanak u Bonu i ovaj prije njega, ne sjećam se koji je bio visoki predstavnik, je napravio sječu kadrova i oni su njemu rekli da je pohvaljuju napore koje nešto, sad ne mogu parafrazirati, pohvaljuju napore u implementaciji Daytonskog sporazuma. I to pohvaljuju napore, sad ti parafraziram, ne sjećam se sad, ne mogu citirati, se uzima kao bonske ovlasti, kao da je njemu to odobreno. Ko postavlja sad? Idemo malo još nazad. Ko postavlja visoko predstavlja? Nominalno Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda da treba postavljati. Sad ti imaš situaciju u čemu je Milorad Dodik u potpunosti u pravu ovoga Kristijana Šmita nije postavilo vijeće, nemaš ti rezolucije Vijeća sigurnosti koje je njega imenovalo, zato što su Kina i Rusija bile protiv. Ali oni su, iskoristivši ovu situaciju u Ukrajini, zovnuli čovjeka i on njima donosi i podnosi izvješće kao da ga je Vijeće sigurnosti imenovalo. I sad ti imaš dodatno smiješnu situaciju da ga Vijeće sigurnosti nije imenovalo, on figurira kao visoki predstavnik, donosi odluke kao visoki predstavnik i mi te odluke moramo poštovati. Idemo unaprijed. Može. Mo, da ga prevrtimo ovako. Znači, ok, visoki predstavnik, postavio ga u UN. Zavaravamo se, to svi znamo. Mislim, kogo gleda zna da nijedna od tri entiteta koji god, a u ovom slučaju s to Bošnjaci, pretpostavljam, ima moć toliko da uvjeri UN, znači da je pitanje geopolitičko, vjerovatno. Naravno. I znači da zbog geopolitičkih razloga on staje na jednu stranu. Znači, u nekom slučaju da se unutar NATO-a, recimo, dogode nekakve stvari koje promijene geopolitičku situaciju, pa taj visoki predstavnik mogu novo promijeniti stranu, kako mu paše. Potencijalno prilično nestabilno. Sad, konkretno, ja ne znam, ali pretpostavljam da to ima veze s Turskom u NATO ili ne znam. Sad imaš ti... To ja sad govorim ovako čisto da laički što je pa na pamet. Ima smisla. Znam da Turska istupi iz NATO-a, pa onda će ovaj krenuti leđa svojim prijateljima. Ima smisla tvoje pitanje zato što je ovaj Kristijan Šmit u zadnje vrijeme donio niz odredbi koje su pod navodnicima išle na štetu Bošnjaka. Zašto pod navodnicima? Zato što su išle na štetu Stranke demokratske akcije, koja je najveća stranka koja dominira u bošnjačkom političkom korpusu. Šta je on napravio? Dogodio se jedna postizborna kriza u imenovanju
vlade federacije, ovoga entiteta gdje Hrvati žive, dogodila se kočnica zbog toga što je, ti imaš jednog predsjednika i dva potpredsjednika federacije. Mm. E sad, jedan od tih potpredsjednika je Refik Lendo, imenovan ispred SDA. Za kojeg su glasovali i predstavnici hrvatskog naroda. Politički predstavnici, svi predstavnici hrvatskog naroda, osim mene. Dakle, ja sam jedini bio protiv. Ne jedini bio od Hrvata, od svih sam bio jedini protiv jer... Dobro, vraćamo se na njega kasnije. I sad je tu došlo do... Jer novu vladu mora potpisati i on. Sva troje mora dati svoj potpis. E sad je Kristijan Šmit donio tu izmjenu Ustava i zakona da nije potreban treći potpis i isključio praktično Refika Lendu, ovoga iz SDA, kako bi se isključila SDA i DF iz vlasti. I sad oni to tumače kao da je Kristijan Šmit donio odluku protiv legitimne volje Bošnjaka, što teoretski jeste u pravu. Ali to je sasvim logično da će raditi, jer očigledno da oni nemaju nikakvu funkciju tu. Znači, jeste, ja ne znam kako u tom sustavu dopušta da mu neko to radi. Ali pazi, ne razumijemo. Kada će ti se obiti oglavu, znači kako kažu? Ali sad će ti se to će se nama potencijalno i vrlo vjerojatno obiti oglavu na sljedećim izborima. Koji žalom tikle sad, znaš kako ide. Jeste, jer se vrlo vjerojatno može dogoditi kako i predstavnik srpskog naroda se bira u federaciji glasovima Bošnjaka, vrlo lako se može dogoditi teoretski, a i vrlo vjerojatno u praksi, da srpski i bošnjački predstavnik preglasaju hrvatskog u nekom budućim sazivima izvršne vlasti federacije. Slično što se dogodilo nedavno u parlamentu federacije gdje sam ja zastupnik, gdje su SDA, SDP, DF preglasali nas zastupnike iz reda Hrvata. Bez obzira što je HDZ, BH i HDZ drugi su koalicijski partneri s njima. Ali znači, ja gledam čisto, to mi je onako suludo. Znači, sad ti ćeš me demantirati možda ili ćeš mi reći da je to pravo, ali ono, znači, kad tad će ti se obiti oglav? Znači, bolje da surađujete međusobno nego da se s takvim suradnikom. Pa naravno. Sad, hipotetski opet, ok, Dodik, u Srbima se vjerojatno obija situacija oglavu sa Rusima, neko podrška odlazak u Mosku, pa ga onda njih, naš malo njima sapunaju dasku. Ali zamisli da sad Erdogan, recimo, izgubio izbore, što da nije bilo potresa, vjerojatno bi izgubio. Zamisli izgubio, pa to bi bilo kataklizma. Znači, sad, doslovno bi se racijepila cijela situacija, više ne znam kako bi to moralo se repozicionirati u kratkom vremenu, a ovaj ti nije nikakav, kako bi rekao, suradnik, ne znam je li to. Ma, u nas ti je... Taj visoki predstavnik mi ono očigledno izgleda, neću čak reći da je marioneta, jer mi se neke stvarima čini da svojevoljno donosi nekakve odluke. Ova je marioneta, samo pitanje čija, jer ja kad je on kad je on imenovan, Kristijan Šmit, ja kako sam surađivao ranije sa pojedinim zastupnicima njegove stranke iz Njemačke, ja sam kontaktirao ured ovoga jednoga, sad je on pokojni zastupnik i Bundestaga, ali ostao sam kontakt s njegovom tajnicom. I ona, zovem ja nju i pitam je, molim te, poznaš ti Kristijana Šmita? Kaže ona, poznat, to ti je jedan, kako je rekla, dosadnjaković, naporni, koji ima izuzetno visoko mišljenje o sebi i čiji kapaciteti su daleko ispod onoga što bi on želio. To, i ja kažem, eto koliko smo mi sretni, on je sad naš visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Ona stade jedno 4-5 sekundi, kaže, Slavina, molim te, pričekaj malo, zovnete za 5-6 minuta. Nije mi žena vjerovala i ona zove za 5-6 minuta, kaže, ne mogu vjerovati. Šta se je dogodilo? A ko je prije njega bio? Prije njega je bio Valentin Incko. Još jedan stručnjak koji je rekao da je 5/3 od 17 kada je imenovao vladu platforme, nametnuo vladu platforme kako bi izbacio legitimno izabrane Hrvate ponovo iz vlade federacije. I za imenovanje vlade potrebno ti je 6 ruka od 17 u klub Hrvata. A kako su oni nametnuli nama? Da, bilo je dovoljno 5 nelegitimno izabrani Hrvata, odnosno Hrvata pod navodnicima izabrani bošnjačkim glasovima, da glasuju za tu novu vladu. On rekao da je 5/3
od 17 i nametnuo vladu platforme koja je, by the way, bila najkorumpiranija vlada u povijesti Bosne i Hercegovine. Previše informacija mi daješ, ovo je teško sve pohvatati. Pa kaj, Bosna i Hercegovina je složena. Suma sumarom, ja sad ovako gledam, znači, ovo sad opet, iz moje perspektive je logično, znači, kome bi odgovaralo, pa, da je opći interes u pitanju, više bi odgovaralo Hrvatima, Bošnjacima i Srbima da se međusobno dogovore, nego da imaju visoku predstavnika. Tako. Osim ako ti nije u interesu kratkotrajni interes, pa koliko god on kratak bio, a to onda mora biti korupcija. Znači, bolje mi je 3 mjeseca biti apsolutno je vlast i pa radi šta god hoću, pa nek me maknu, nego 5 godina pa da nemam neku... Pazi ti, našim, da nemam toliko moć. Znači, našim političkim elitama, našim političkim elitama iz reda srpskog i bošnjačkog i hrvatskog rada, ova situacija je raj na zemlji.